Assalamu alaikum i dobar dan. Kao što je već kolega spomenuo, današnja moja tema glasi problematiziranje identiteta Roma i antiromizam. Za one koji nisu Romi, koja je to najčešća asocijacija na spomen riječi Rom? Sjetimo li se njihovih pjesama, plesova ili nam napadnu zapuštena romska djeca? Ili se po poznatom bosanskom filmu sjetimo Roma koji sa kupljanjem željeza dolazi do egzistencije? Da li nam možda napadne udomaćena odgojna prijetnja, ako ne budeš slušao, ukrašćete Romi? Iz navedenog postavljaju se sljedeća dva pitanja. Prvo, kako percipiramo drugoga, u ovom slučaju Rome, i drugo, kakva je autopercepcija pripadnika te skupine u lokalnoj zajednici? Sve do 18. stoljeća nije bilo poznato tačno porijeklo Roma. Mnogi su smatrali da Romi porijeklo vode iz Egipta. Prema povijesno-komparativnim i lingvističkim studijama ustvrdilo se kako Romi potječu iz sjeverno-zapadne Indije. Povijesno-lingvistička rekonstrukcija se oba Rome locira na područje Afganistana i Perzije, gdje najveći dio plemena dolazi u Tursku, prelazi Bosfor i stiže u Evropu. Romi u Evropi, zbog svoje rasprostranjenosti i transnacionalnog identiteta, čine posebnu povijesnu manjinu. Nakon 1000 godina se oba i kilometrima daleko od pradomovine Indije, stalne migracije Roma doprinijele su djelimičnom prilagođavanju sredine i prihvatanju dominantnih religijskih obrazaca, uz permanentno zaostajanje i slabiji životni standard. Termin identitet svoj korijen baštini od latinske riječi identitas, isti, što se tumači kao istovjetnost, potpunu jednakost, odnos po kojemu je nešto u različitim slučajevima ili pod različitim vidovima jednako samo sebi, odnosno isto. Od druge polovice 20. stoljeća posebno se aktualizira pitanje identiteta, to jeste ono o čemu se pojedinci i skupine međusobno razlikuju. Zašto su te razlike važne? Kako i na kojim načelima mogu koegzistirati tako mnogostruki identiteti? U vremenima globalizacije naročito se teži ka očuvanju vlastitih posebnosti. Iako je identitet važan u različitim segmentima društva, posebno se propituje, analizira, ali i živi nacionalni etnički identitet. Prema rezultatima etnografskog istraživanja provedenog 2018. godine u Bosni i Hercegovini, određeni broj Roma nije svjestan svog identiteta. Njihovo deklarisanje je višestruko i ponekada rezultat nedovoljnog poznavanja etničke i vjerske pripadnosti. Političko i društveno okruženje uoči Drugog svjetskog rata bilo je opterećeno višestoljetnim naslagama stereotipa o ovoj etničkoj skupini. Antiromizam se prepoznaje u različitim oblicima, od diskriminacije i marginalizacije do zločina iz mržnje. Ovaj pojam neki definiraju kao poseban oblik rasizma prema Romima, naročito u kontekstu nasilja, govora mržnje i loših položaja u političkom, znanstvenom i javnom društvu Roma. U 20. stoljeću njemačke nacističke vlasti provodile su politiku nasilnog oduzimanja romske djece, mijenjale njihova imena i smještale ih u domove posvojitelja. Vlasti su organizirale i romsku čistku u kojoj je veći dio romske populacije sakupljen i zatvoren u različite logore. Poricanje humanosti drugih je korak koji dopušta ubijanje bez kažnjavanja, smatra Stanton. U holokaustu je ubijeno oko 300 do 500 hiljada Roma, a u Jugoslaviji oko 40 hiljada. Ustaška vlast je 30. aprila donijela zakonsku odredbu o rasnoj pripadnosti koja je pod tačkom 4 tretirala i Rome. Kao Rom u smislu ove zakonske odredbe vrijedi osoba
koja potječe od dvaju ili više predaka drugog korijena, koji su Romi porasli. U članu 1 ove odredbe stoji izuzetak za članove islamske vjere. Tekst rezolucije neću čitati, pošto se on ponavljao već nekoliko puta, pa dalje nastavljamo. Malo je objavljenih radova o Romima općenito i njihovom stradanju u Drugom svjetskom ratu, a naročito u NDH. Oni radovi koji su objavljeni minimaliziraju stradanje Roma za vrijeme Drugog svjetskog rata. Primjera radi, godine 2009. je u zagrebačkom izdanju kuće Ane Frank izdat priručnik za učitelje pod naslovom Antisemitizam, stare i nove predrasude, u kojem se na svega jednoj stranici teksta nastojalo prikazati povijest Roma u Hrvatskoj prije, za vrijeme i nakon Drugog svjetskog rata. U istoj knjizi na 30 stranica se prikazuje povijest i stradanje Židova u navedenom ratu. Ovakav nesrazmjer u proučavanju stradanja Roma i Židova vidljiv je u mnogim znanstvenim i drugim djelima, pri čemu neki istraživači za romsko stradanje koriste termin za zaboravljeni holokaust. Barson i nastoji objasniti kontekst progona i stradanja Roma s razvojem ideološkog svijeta selektivnog i restriktivnog humanizma u kojem se ističe kulturna nadmoć jednog, odnosno germanskog naroda, nad primitivnošću i zaostalošću drugog, odnosno romskog naroda. Bošnjaci su u više navrata kroz historiju pokazali da su tolerantni, uvažavajući drugog i drugačijeg, reflektirajući božansku poruku da nema odabranog naroda. Naš cilj jeste nastaviti se odupirati retrogradnim politikama i pogrešnim ideologijama uz konstantno i dosljedno promoviranje istinskih vrijednosti kroz naš cjeloviti život. Opasnosti zapadanja u duboku moralnu krizu prijeti i svako oživljavanje fašističkih ideologija. Jedini put koji vodi ka ozdravljenju jeste učiti iz historije i ne praviti iste greške. Hvala vam.